Poštovani gledatelji, pozdravljam vas u još jednoj emisiji Bez uputnice. Danas ćemo razgovarati na temu dojenja kao u slijedu nekakvih naših razgovora koji su bili o neplodnosti i trudnoći. Pa mi je zadovoljstvo što mogu predstaviti našu današnju gošću, docenticu Irenu Zakarija Grković. Docentice, dobar vam dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, tema dojenja je zapravo vrlo aktuelna. Možda je malo i banalno pitati, ali zašto je zapravo važno dojiti? Pa zato što je dojenje prirodan, to je fiziološki način hranjenja djece i bilo koje odstupanje od te normale nosi određene rizike za zdravlje majke i djeteta. O tome bi se samo moglo provesti sat vremena govoreći. Naime, znamo da djeca koja nisu dojena češće oboljevaju od ne samo akutnih zaraznih bolesti u djetinjstvu poput upale uha ili upale pluća, nego i od kroničnih nezaraznih bolesti kasnije u životu poput šećerne bolesti i astme. Osim toga, vjerojatno će naše gledateljstvo zanimati činjenica da ne samo djeca, nego i mame imaju brojne koristi od dojenja. Nedavne studije su pokazale da majke koje ne doje češće oboljevaju od raka dojki, od raka jajnika, zatim od šećerne bolesti i također od depresije nakon trudnoće. Tako da, zanimljiv je podatak, na primjer, nedavno objavljen u vrlo uglednom časopisu Lancetu, da kada bi sve mame dojele, da bi mogli preko 20.000 smrti godišnje od raka dojke spriječiti. Evo, to su zapravo impozantni podaci koji zapravo potiču situaciju dojenja. Zato smo i mi tu da predstavimo tu temu o kojoj se zapravo dosta zna, ali uvijek je dobro o tome dodatno pričati. Kažite, kad zapravo počima prvi podoj? Kad treba krenuti s dojenjem nakon poroda? Prvi kontakt s djetetom bi trebao započeti odmah po porodu. Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje u sklopu svoje inicijative Rodilište prijatelj djeteta da se golo dijete stavi na tijelu gole majke odmah po porodu, to jest unutar 5 minuta od djetetovog rođenja. Ako se dijete tako ostavi golo na majčino tijelo, uočeno je da novorođeno dijete je potpuno sposobno samostalno dopuzati do dojke i samo inicirati taj prvi podoj u pravilu unutar sat vremena od poroda ako nije ometano, odnosno odvojeno od majke. Znači, to je nekakav instinkt koji dijete zapravo ima. Tako je, Kako su žene rađale i primale svoju djecu na svoja prsa, tako bi ta djeca automatski dopuzala do dojke i taj prvi podoj obavila unutar sat vremena dok su još budna od poroda. A nakon toga onda mama i dijete utonu u slatki san. Da. Evo, zapravo u tijeku trudnoće se događaju različite hormonske promjene u tijelu žene. Prolaktin i hipofiza rade zapravo svoju funkciju. Kad je dojka spremna za dojenje? Ona je spremna prije trudnoće ili zapravo nakon što je porod završio? Već u trudnoći, zbog djelovanja tih hormona, se dojka priprema za dojenje, odnosno već u trudnoći se počinje stvarati mlijeko. Ali zbog djelovanja hormona trudnoće, to mlijeko se ne izlučuje u velikim količinama, eventualno par kapi kolostruma se mogu pred kraj trudnoće uočiti. Ali zato u trenutku poroda, to jest kad se izbaci posteljica iz ženinog tijela, onda hormon prolaktin može neometano djelovati i tada počinje stvaranje većih količina mlijeka. Znači, to prvo mlijeko koje je već prisutno u trudnoći se uočava kao kolostrum u prvim danima. Znači, to je ono gusto, koncentrirano mlijeko koje je prisutno u malim količinama, upravo onoliko koliko je potrebno za djetetov mali želudac u tim prvim danima. A nakon 2-3 dana se počinje stvarati ovo obilnije mlijeko prilagođeno rastu veličine djetetov želuca, odnosno veće potrebe budnijeg djeteta. Evo, ono što je zapravo majkama možda najinteresantnije, najvažnije, koji su zapravo, imamo nekakve slike koje prikazuju pravilne položaje kod dojenja. Evo, možete li vi reći kakav položaj majka zapravo treba zauzeti da djetetu bude ugodno i da to dojenje zapravo bude na nekakav način uspješno? Pa je, ovo što ste vi rekli je točno. Važno je da majka pronađe položaj u kojemu je njoj ugodno. Znači, ja ne preporučujem nikad jedan određeni položaj, jer ima jako puno položaja. Bitno je da mama proba sve te položaje, pronađe položaj koji njoj i njezinom djetetu odgovara. Pa tako imate takozvani biološki položaj, to je položaj na leđima gdje majka drži dijete na sebe. Onda imate položaj na boku
koji se, na primjer, često koristi noću ili u rodilištu, pogotovo ako je majka šivana. Zatim imate sjedići položaj gdje mama može dijete držati ili ispred sebe ili ispod ruke. To bi bili ti neki najčešće korišteni položaj. Bitno je samo da je majci udobno i da je dijete pravilno postavljeno na dojku. Evo, rijetki su slučajevi, ali zapravo ih ima. Kakva je situacija kad su blizanci? I to se može uspješno savladati, zato žene imaju dvije dojke i postoji, recimo, položaj u biti. U svim tim položajima može žena dojiti blizance, s time da mi se iz iskustva čini da žene najčešće koriste, odnosno preferiraju položaj gdje je svako dijete ispod jedne ruke, odnosno sa strane pridržavano od majke. S time da je tu naravno potrebna pomoć i obitelji, odnosno okoline, da bi majka mogla lakše se snaći. Evo, spomenuli ste zapravo to prvo mlijeko koje se luči, kolostrum. Zašto se zapravo taj sastav, odnosno izgled tog majčinog mlijeka tijekom vremena mijenja? Je li on po sastavu možda drugčiji? Točno, on je drugčiji po sastavu. Znači, u početku izgleda vodenastije jer ima manje masnoća, više bjelančevina da bi se dijete, ono nezdravo novorođenče, štitilo od bolesti, od infekcija. A kasnije kako dijete sazrijeva i brže raste, tako onda se sastav mijenja, ima više onda tih hranjivih stvari, a manje tih bjelančevina i čimbenika koji štite od bolesti. Evo, ono što je zapravo i dalje interesantno majkama, koliko puta dijete treba dojiti? Koji su to znakovi koje dijete pokaže, osim plača koji može biti znak puno toga, da je dijete gladno? Dijete, u stvari, plač se smatra kasnim znakom gladi i ne preporučuje se da se čeka do tog trenutka, jer znamo da plač može biti i da nije dobro pustiti dijete da dugo plače, jer se pritom dijete iscrpi, onda brzo zaspe na dojci, troši energiju nepotrebno, uznemiruje se, tako da je bolje... I dojenje to zapravo teže onda. A da ne govorim koliko je teže onda dijete postaviti na dojku kad je nemirno. I zato se preporuča majci da nastoje uočiti rane znakove gladi, a to su, znači, buđenje djeteta, okretanje glavice, otvaranje usta, znači traženje dojke. A mi smo pripremili neke slike koje zapravo prikazuju i te momente kod djece, pa ćemo to prikazati gledateljima. A onda kad majka to uoči, postaviti dijete, pokušati, znači, preduhitriti taj plač. A pitali ste koliko često, koliko god dijete traži. Danas se zagovara dojenje na zahtjev djeteta jer je uočeno da su djeca mirnija, zadovoljnija i da bolje napreduje. Znači, kad majka prepoznaje te rane znakove gladi, onda dok je dijete burno, budno i mirno, postaviti dijete na dojku u odabranom položaju i tako svaki put kada dijete traži. Da. Čak i zakonodavstvo na nekakav način izašlo tome u susret, pa su dopustili majkama u tijeku radnog vremena da mogu imati nekakvu pauzu za dojenje. Točno, ako majka se vrati na posao prije nego što dijete napuni 12 mjeseci, ima pravo na dvije plaćene pauze po sat vremena na poslu i to da svakako pomaže majci da nastavi dojiti svoje dijete. Ali država izašla tome u susret na taj način što je omogućila u rodilištima zajednički boravak majke i djeteta. Prije, pred 10 godina, u pravilu su se djeca odvajala od majke, pa majke nisu bile u mogućnosti pratiti dijete, prepoznati te rane znakove gladi, postaviti dijete na dojku odmah na zahtjevu, nego su bila odvojena i samo kad bi sestra donijela dijete su majke mogle svoju djecu dojiti. A sad sam sretna zbog toga što sva rodilišta u Hrvatskoj sada nose titulu rodilište prijatelj djeteta. Jedan od uvjeta jest upravo taj zajednički boravak majke i djeteta tijekom 24 sati, znači cijelo vrijeme tijekom boravka u rodilištu, što znatno olakšava majci dojenje i naravno djeca su onda sretnija. Dok traje dojenje, treba li možda djetetu pridodavati nekakvu prehranu ili je majčino mlijeko dovoljno za rast i razvoj djeteta? Znamo da je majčino mlijeko, ukoliko se dijete doji na zahtjev, znači ima slobodan pristup dojci neograničeno, u neograničenim količinama, da je to dovoljno za rast i razvoj djeteta tijekom prvih 6 mjeseci. S time da onda oko 6 mjeseci većina djece su spremna za uvođenje druge hrane i onda se to dodaje.
majčino mlijeko, znači ne zamjenjuje majčino mlijeko. Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje da se i nakon tih prvih 6 mjeseci isključivog dojenja nastavi s dojenjem do 2. godine, pa i duže ako je majka i dijete žele, uz naravno adekvatnu dohranu. Evo, čisto da spomenemo, možda je to bilo nešto što je trebalo kazati na početku. Neke majke ne žele dojiti jer smatraju da će takvim postupkom zapravo nastupiti nekakva anatomska ili morfološka promjena dojke koja će estetski drugačije se odraziti. Koliko zapravo taj kemijski način sprječavanja laktacije može kasnije imati utjecaj? Postoje li nekakve studije o tome koje su nešto pričale? Pa što se tiče utjecaja dojenja na izgled dojki, tu nema dokaza da to narušava izgled dojki. Ako išta, izgled dojki prvenstveno narušava starenje, odnosno utjecaj sile teže, a ne promjene koje se u njoj odvijaju tijekom laktacije. Jer dojka u biti se u potpunosti regenerira nakon laktacije u pripremi za sljedeći porod, odnosno trudnoću. Tako da je taj strah neutemeljen kao prvo. A kao drugo, opasnost oduzima kemijskih sredstava, to jest lijekova za zaustavljanje prisilnog, znači naglog zaustavljanja dojenja, su itekako dokazane. Naprimjer, bromargon, lijek koji se nažalost u Hrvatskoj često koristi, je zabranjen u nekim zemljama u svijetu upravo zbog opasnih nuspojava koje su dokumentirane, čak i smrtnih slučajeva. I zato se, ako je već to nužno potrebno, preporučuje drugi lijek, kabergolin, koji imamo i u Hrvatskoj, ali nažalost o tome se nedovoljno zna, pa se i dalje rutinski koristi bromergon. Znači, upotreba lijekova za laktaciju se ne preporučuje ako već žena odlučila da neće dojiti. To je naravno pravo svake majke ako je donijela informiranu odluku o tome. Preporučuje se fiziološki način, znači nedojenjem, odnosno postepenim potiskivanjem, stvaranjem mlijeka, se mlijeko može... Mlijeko se pravo, kako žene kažu, povuče. Tako, mlijeko se samo povuče. Da. Evo, to je situacija kad majka ne želi, međutim možda ima situacija zbog posla, zbog različitih okolnosti kad majka ne može dojiti dijete, pa onda postoji mogućnost izdajanja. Što struka kaže o tome? Dapače, ručno izdajanje je vrlo važna vještina koja bi svaka mama trebala znati i zato se to podučava u Splitu na tečaju u klubu Trudnica i roditelja Split, tečaj znanjem do poroda bez straha, u sklopu kojeg se zadnja nedjelja u svakom mjesecu održava radionica baš o dojenju i tu roditelji imaju priliku vidjeti i naučiti kako se ručno izdajati, a i osobe rodilišta upućuju majke na te informacije. Zašto je važno? Zato što ima puno situacija gdje to može dobro doći. Naprimjer, ako je došlo do začepljenja mliječnog kanalića, ako je došlo do prekomjernog nakupljanja mlijeka, ako je došlo do upale, ako je majka odvojena od djeteta iz bilo kojeg razloga, onda može biti zaista spasonosno. Naravno, postoje i drugi načini izdajanja, mehaničkih i elektronskih izdajnica i nema tu neke velike razlike, stvar je osobnog izbora majke. Iako recimo neke studije ukazuju na to da sadržaj masti kod žena koje se ručno izdaju je više nego li kad se koristi mehanički da, odnosno umjetni način. Tako da pače, ako postoji potreba neka ili majka znači ne može dojiti zbog odvojenosti od djeteta, trebalo bi redovito se izdajati da održi laktaciju. To se odnosi isto recimo na mame čiji su djeca na neonatologiji tijekom boravka u rodilištu. Ako znači ne mogu dojiti, svakako bi trebale već unutar sat dva od poroda, pa onda redovito, kao što bi inače dojile, barem znači 8 puta dnevno jednom noću, se izdajati i to mlijeko onda pohraniti za svoje dijete. Kako se pohranjuje to mlijeko? Najbolje je naravno dati djetetu svježo izdojeno mlijeko, ako to nije moguće. S time da treba imati na umu, ako se radi o zdravom donošenom djetetu, to svježe izdojeno mlijeko u čistoj posudi s poklopcem može stajati na sobnoj temperaturi, znači ako je temperatura sobe na manje od 26, čak 8 sati. Znači to mlijeko može praktički cijeli dan stajati i koristiti se bez straha. Ako već majka ne može to mlijeko potrošiti unutar tog vremena, onda se može pohraniti u hladnjaku, u stražnjem dijelu hladnjaka, znači ne u vratima hladnjaka, do 5 dana, a u zamrzivaču do 3 mjeseca. Tako da može dugo stajati, bilo bi šteta
to mlijeko znači ne iskoristiti, a onda prilikom davanja se to mlijeko, ako je u hladnjaku, se samo zgrije, ako je u zamrzivaču treba dan prije izvaditi, ili ako se mama ne sjeti, to znači mlijeko pod mlazom tople vode ili u kupki s toplom vodom smlačiti. Na neku sobnu temperaturu. Tako je, ne smije se grijati iznad otvorenog plamena, niti se preporučuje grijanje u mikrovalnoj pečnici, jer može se opići dijete s obzirom na nejednako grijanje mikrovalne. I vjerovatno se uništavaju bjelančevine u toku tog termičkog procesa. Dovoljno je znači, samo malo smlačiti pod tekućom toplom vodom ili u kupki s toplom vodom. Promučkati i ona se može dati djetetu. Nažalost, u nekakvim situacijama se događa da zbog različitih upala ili možda ragada, odnosno pukotina na bradavicama dojke, majka ne može ili je to zapravo dojenje bolno. Kako se zapravo postupa u takvim situacijama? Mm-hmm. Ragade su vrlo česte, pogotovo u prvim danima i to pogotovo kod prvorotki koje nemaju prethodnog iskustva dok se nasavlada ta tehnika dojenja. I tada znači, treba jako paziti na samu tehniku, pokušati dijete što dublje postaviti na dojku. Znamo recimo da su znakovi dobrog tehnike upravo blizina djeteta u odnosu na majčino tijelo. Znači dijete koje je pravilno postavljeno treba biti skroz priljubljeno praktički uz majčino tijelo sa širokim ustima koje obuhvaćaju skoro cijelu areolu. Brada treba biti duboko utisnuta u dojku i obrašići ispunjeni. Znači, ako je dijete duboko postavljeno na dojku, pravilno to jest, onda ne bi smjelo nadražiti bradavicu. Zato preporučujem prvo da se poradi na tehnici dojenja, jer u pravilu ako je dobra tehnika, onda ne boli. Če se izbjeći tako? Ali da, jer uostalom ragade su najčešće posljedice nepravilne tehnike. Ali ako majka ne može podnijeti bol, onda onda se može naravno izdajati par dana dok bradavice ne zacijeli, a u međuvremenu može staviti svoje mlijeko, natopiti ranice sa svojim mlijekom koji imaju u sebi te zaštitne čimbenike koji će pomoći zacjeljivanju ranice. Još jedna ovako jedna taktika je ponuditi prvo manje bolnu stranu, jer dijete na početku podoje žešće vuče dok je gladno, a onda ponuditi drugu stranu, jer bi idealno govoreći trebalo kod svakog podoje ponuditi obje dojke da bismo osigurali dostatan unos mlijeka. Anatomija i morfologija dojke kod svakih žena različita. Koliko zapravo ta veličina, odnosno dužina bradavica utječe na kvalitetu i mogućnost dojenja? Ne puno. Zato se zove na engleskom breastfeeding, a ne nipple feeding, jer bradavica nije presudna. Ako dijete pravilno drži dojku, znači vraćamo se opet na važnost te pravilne tehnike dojenja, dijete ne drži bradavicu. Bradavica je važna možda za stimulaciju same te reflekse sisanja i tako dalje, ali uz pravilnu tehniku i to se može prevagnuti. Ima isto tako puno jednostavnih stvari koje majka može napraviti da bi sebi pomogla da se bradavica više ispupči. Naprimjer, pretpostavljam da mislite tu na žene sa uvučenim ili plosnatim ili malim bradavicama. Tu, na primjer, mama može sa kockicom leda malo trljati bradavicu neposredno prije podoje ili sa prstima stimulirati ili sa izdalicom malo izvući bradavicu da bi dijete moglo lakše uhvatiti. A ako ni to ne pomogne, jer neke žene imaju trajno uvučene bradavice, pa čak niti sa stimulacijom ne uspiju tu bradavicu izvući, onda se mogu privremeno, dok se djetetova usta malo ne povećaju, mogu se koristiti ove umjetne silikonske bradavice koje se mogu kupiti u ljekarni. Osim tih situacija koje su na nekakav način popravljive, na kojih se može pripomoći da se dojenje zapravo nastavi, postoje li neke okolnosti koje sprječavaju, odnosno onemogućavaju majku apsolutno u dojenju, kada dojenje zapravo bi trebalo biti isključeno? Da, ima zaista vrlo, vrlo rijetkih tih situacija. Naprimjer, ako žena ima aktivnu tuberkulozu koja nije liječena, onda se ne preporuča dojenje dok ne započne s liječenjem. Ako žena HIV pozitivna, onda se ne preporuča dojenje. Ako ima ove male mjehuriće usred infekcije sa herpesom simplexom, onda se također privremeno ne bi smjelo dojiti. Tako da to bi bilo, u stvari to nema puno situacije, iako uzme par lijekova rijetki, na primjer citostatika, radioaktivni lijekova, znači i zaista ih
bi mogli izbrojiti na jednoj ruci koliko je lijekova apsolutna kontraindikacija za dojenje. U biti za većinu bolesti, odnosno stanje, se može naći lijek koji je kompatibilan s dojenjem. Samo, nažalost, o tome jako malo znaju i majke i zdravstveni djelatnici, jer tome se ne uči na fakultetu, ali zato danas postoje vrlo pouzdani izvori informacija i pritom ne mislim na informacije u samom pakovanju lijeka, gdje naravno proizvođači tih lijekova se ograđuju i reda radi ne preporučuju dojenje, nego mislim tu sada na neke mrežne stranice gdje se mogu saznati najrecentnije informacije o dojenju i lijekovima, poput stranice Nacionalne medicinske knjižnice u Sjedinjenim Američkim Državama. Možda ste čuli za PubMed, to je recimo jedna stranica gdje se mogu naći znanstveni članci općenito, a ta ista, znači, organizacija koja drži PubMed, radi i LactMed, znači stranica o laktaciji i medikacijama, znači medications and lactation. I ako ubacite samo LactMed u Google, u tražilicu, dobit ćete njihovu stranicu gdje samo pišete, samo pišete ime lijeka i oni vam izvuku sve najnovije reference i daju preporuku na temelju tih istraživanja. Na sreću, takva stanja su zapravo rijetka. Mislim da bi zapravo liječnik bilo koje specijalnosti trebao majku pitati ukoliko je rodila da... Svakako, jer ta, recimo, eventualna mala teoretski rizik od uzimanja lijeka, kad usporedite sa brojnim rizicima nedojenja i za majku i za dijete, u biti najčešće prevagne ovo drugo. Tako da treba uzeti cijelu sliku u obzir i kao i želje majke prije nego što se daje neka preporuka. Puno je zapravo supstanci koje majka kroz svoje tijelo, odnosno koje se izlučuju kasnije kroz mlijeko. Vratimo se na hranu. Postoje li možda nekakve preporuke ili možda nekakve zabrane što se tiče konzumacije općenito hrane ili možda nekakvih drugih tvari koje su vezane uz dojenje? Mm-hmm. Postoje li nešto što bi majka trebala možda preporučeno jesti i ono što bi trebala izbjegavati kad se doje? Da, da. Iako ima jako puno tu preporuka, odnosno ti babi priče, da tako kažem, počeš i od moje none koja je meni preporučila da pijem pivu dok sam dojela, nema u stvari dokaza da to pomaže, odnosno odmaže. Danas se preporučuje zdrava, uravnotežena prehrana za dojilje. Ne treba ništa posebno izbjegavati jer nema nikakvih dokaza da određena namirnica škodi svima. Bitno je jesti umjereno, raznovrsno, svježe, znači u biti zdrava prehrana. Što se prehrane tiče, isto što se tekućine tiče, preporučuje se da žena pije onoliko koliko je žeđ nalaže. Znači, ne treba opet strogo odrediti količinu. Nema dokaza da ni pijenje mlijeka kao ni pive pomaže u stvaranju više mlijeka. Za žeđ je najbolje voda, tako da to sad preporučujemo dojeljama. A što se tiče drugih stvari, znamo recimo da za razliku od trudnoće, kad je alkohol strogo zabranjen, samo da kod dojelja, nakon tih prvih 6 tjedana, znači nakon kad se jednom hodaju majka i dijete i dijete hvati neki ritam, da se može povremeno popiti čašu alkohola s time da se napravi pauza 2 sata nakon toga. Ali što se pušenja tiče, znamo da pušenje negativno utječe na stvaranje mlijeka i da bi trebalo, idealno govoreći, izbjegavati, ali ako i svakako treba pomoći majci da se odvikne od pušenja, pomogućiti prije trudnoće, ne samo za vrijeme dojenja, ali ako već ne može, onda u svakom slučaju bolje da doji i puši, nego li da puši i pređe na umjetnu prehranu, što će još više povećati rizik od brojnih komplikacija za zdravlje djeteta. Naravno, pritom treba majci reći da ako već ne može prestati pušiti, da barem ne puši u prisustvo djeteta. Evo, mi smo zapravo dobili nekakva pitanja majke koje interesira nešto što je vrlo aktuelno. Vi ste kazali da u Splitu postoji nekoliko institucija koje mogu ponuditi takve informacije dojiljama. Vjerovatno te informacije su usmjeravane već u rodilištu kad majke rode, tako kad idu kući. Patronažne sestre ste kazali u pripremama emisije da se brinu o tome. Evo, ima nešto što je možda zanimljivo i danas možda vezano uz nekakav stil života. Mogu li dojiti dijete sa pirsigom na bradavici? Zašto ne? Jedna majka pita zašto dobiva glavobolje za vrijeme dojenja. Je li to možda ima nekakve veze?
Nekoliko ja znam, nisam čula za to prije. Neke mame osjećaju pojačanu žeđ dok doje, što je utjecaj ovog hormona oksitocina koji se luči tijekom podoja. Glavobolja ne baš. Ne bi trebali imati direktne veze s time. Ne. Nešto što je interesantno, mi smo zapravo već rekli da u tih prvih 6 mjeseci ne treba osim majčinog mlijeka dodavati ništa. Evo pitaju, trebaju li dodavati vode? Bez obzira na... Ne, jer majčino mlijeko sadrži 87% vode, uslijed čega mame obično primijete da tijekom vrućih ljetnih mjeseci djeca češće traže piti. To im je znači, ujedno i za žeđ i hrana, tako da se zna dogoditi recimo da ljeti djeca češće kraće doje negoli zimi. Tako da dijete u biti potrebu i za vodom i za hranom zadovoljava u majčinom mlijeku ukoliko mama doji na zahtjev, znači bez nekih ograničenja u učestalosti ili duljinu trajanja podoja. Evo, jedna majka je zainteresirana za dojenje, međutim htjela bi da to očito traje po pitanju što kraće, pa kaže je li u redu ako prestanem dojiti dijete od 3,5 mjeseca? To je njezina odluka, to je pravo majke da odluči koliko će dojiti. Na nama je da kao društvo i kao zdravstveni djelatnici da pružimo majku podršku, da ona doji onoliko dugo koliko ona želi i da pritom joj pružimo znači, podatke utemeljene na dokazima da može donijeti informiranu odluku o tome kako će dojiti. Počeši od onih rizika nedojenja o kojemu smo na početku govorili, ne samo za dijete, nego i za majku, u čemu majke često nisu informirane. Evo, već smo pričali zapravo da je to prirodan proces o kojem se zapravo brine. Pita majka, mogu li se piti kontracepcijske pilule za vrijeme? Ove standardne kontracepcijske pilule koje sadrže oba dva hormona, znači one miješane, one mogu smanjiti količinu mlijeka i zato se preporuča izbjegavanje tih dok majka doji. Ali ima drugih, znači, na primjer oni koji imaju samo progesterona u sebi, znači ima drugih vrsta kontracepcijske pilule koje mogu se uzimati ako majka želi i ako isključivo dojenje tijekom prvih 6 mjeseci. Znači ako majka ništa drugo ne daje osim svog mlijeka, ako doji na zahtjev djeteta, to jest ne prođe više od 6 sati između pojedinih podoja, ako nije dobila menstruacije i ako je dijete mlađe od 6 mjeseci, znači ta 3 uvjetna su bitna, da je dijete mlađe od 6 mjeseci, da nema menstruacije i isključivo doji, pritom ne prođe više od 6 sati između pojedinih podoja, onda znamo to je takozvana laktacijska amenorea, znači kontracepcijska metoda zahvaljujući samom da prirodna, tako je prirodni oblik planiranja obitelji uslijed tog intenzivnog razdoblja dojenja i znamo da ako su ti uvjeti zadovoljeni da šansa od neželjene trudnoće je samo 2%. Drugim riječima kompatibilna sa svim ostalim metodama koje su na tržištu. Znači, treba iskoristiti tu prirodnu zapravo metodu, tako da se možda ne treba puniti hormonima. Evo, pita jedna majka, 5 dana nakon poroda još nema mlijeko. Što je za raditi? Da, znači rekli smo da bi obilnije mlijeko trebalo navirati već 2., 3. dan nakon poroda. Ako do toga ne dođe, onda svakako treba razmisliti o mogućim uzrocima. Znamo da ima više uzroka. Naprimjer, najčešće je ako ostane komadić posteljice u maternici, onda to koči lučenje hormona potrebnim za laktaciju. Znači onda je jako važno pregledati majku, napraviti ultrazvuk i po potrebi ako ostalo otkloniti taj komad. Isto tako znamo recimo kod pretile žene sa šećernom bolesti, žene koje su ubile na infuziji, žene koje su imale carski rez, da može također kasiti taj proces, mi to zovemo laktogeneze. Tako da ima tu već... Svakako bi trebalo pronaći uzrok. Da, to nije za očekivati. Trebalo bi pronaći uzrok, otkloniti i onda će to krenuti svojim tijekom. Evo, to je interesantna tema. Ima tu zapravo još puno pitanja koje nemamo vremena odgovoriti jer imamo samo pola sata na raspolaganju. Docentice Zakarija, ja mislim da smo uspjeli na nekakav način prikazati osnovne elemente ovog dojenja. Vjerujem da će još biti prilike da o tome nastavimo razgovarati. Hvala vam na vašem gostovanju. Poštovani gledatelji, bila je to još jedna emisija Bez uputnice. Zahvaljujem na gledanju i najavljujem iduće druženje za 14 dana.